Postoji li opravdano ubojstvo? Zagrebačka publika suočit će se s tim pitanjem na večerašnjoj premijeri predstave Zločin i kazna u kazalištu Gavela. Vrijeme radnje sredina 19. stoljeća, mjesto Sankt Peterburg. Glavni junak Raskolnikov u rascjepu između humanosti i surovosti ubija staru lihvaricu Aljonu Ivanovnu. Zbog slobode, zbog želje za slobodom. I onda je potonuo još dublje u neslobodu. Opravdanje za umorstvo vidi u pohlepi gnusne lihvarice koju smatra društvenom gnjidom. Ja uzimam Raskolnikovu 10% kamata. Jer na rubalj mu uzmem 10 kopijki. Prema tome, ona diže kamate točno kako se danas to dešava. I eto već aktualnosti kao i liječite dvojbe o upitnosti ubojstva ne samo kao kriminalnog čina, već i etičkog i moralnog stajališta. Pod je oprav, nema krvi. Stoga i ne čude brojne i različite adaptacije i dramatizacije toga romana Dostojevskog, a redatelj Sviban odabire tri i miksa ih u jednu cjelinu. Ako se nečim bavi, onda se bavi tom velikom tragedijom čovjekovog uma i čovjeka kao čovjeka. Sviban je okupio respektabilnu ekipu glumaca različite generacije Gavele u vječitoj priči o Raskolnikovu, o ličenju moralne borbe čovjeka između dobra i zla, između zločina i pokajanja.